Dnevna nebeska mana 27. kolovoza Zato mi od sada nikoga ne poznajemo po tijelu. Druga Korinčanima 5, redak 16. Komentar Apostol nije mislio da ne bismo trebali poklanjati pažnju slavostima tijela, bilo svojih bilo drugih članova Kristovog tijela. Moramo se boriti protiv svih tih slabosti. I to će ponekad zahtijevati i rigoroznije mjere, a sve u interesu nas, kao novih stvorenja. No ipak treba paziti na razliku između novog stvorenja i njegovog slabog smrtnog tijela i suosjećati s bratom dok će s druge strane u interesu nas njega i cijele crkve biti potrebno da ukorimo ili osudimo ili na neki drugi način ispravimo pogrešno postupanje apostol definira način kako možemo razlikovati te dvije klase a to je da neobnovljena volja razmišlja o tjelesnim stvarima dok obnovljena volja razmišlja o duhovnim stvarima ponovno čitamo tekst. Zato mi od sada nikoga ne poznajemo po tijelu. Druga Korinčanima 5, redak 16.